Htjeli bismo misliti drugačije, ali svijet još uvijek prepun tajni i neobjašnjenih fenomena. U arheologiji, biologiji, kozmologiji. Među sve te velike riječi, nekako se ugurala jedna nevelika, mada ipak povezana s velikom tajnom, jer tajni ima i u žitu. Mada neobični fenomen o kojem je riječ, njegov vlastiti naziv više ne opisuje najbolje. Po njemu je ipak slavan. Krugovi u žitu. Odavno su prestali biti tek krugovi i postali složeni ideogrami. Kako nastaju, to nitko ne zna. Tko ih stvara, nije poznato. Kakvu poruku nose, podložno raznim interpretacijama. Svakako, lakše ih je smatrati nekom vrstom šale ili prijevare, ali to je uvijek jednostavniji put. A jednostavno možemo i prošetati uskom stazom između poznatog i nepoznatog. I onda se nađemo na rubu znanosti. Dobro večer. Gospodin Janez Ferenčić stiže iz Slovenije i Londona gdje živi. Tamo se bavi proučavanjem krugova u žitu i snimanjem dokumentarnog filma o toj temi, te nam je stupio i dio materijala kojeg ćemo vidjeti tijekom emisije. Gospodin Giuliano Marinković, analitičar ufologije i urednik radio emisije UFO Nautika, koja se inače emitira na Radio Studentu. S obzirom da nekog reda mora biti, gospodine Marinkoviću, kad pričamo o krugovima u žitu, jedna kratka kronologija istraživača koji su se bavili tom materijom. Pa da, svaki fenomen da može imati neku svoju faktografiju, potrebni su istraživači koji skupljaju takve podatke. Za krugove u žitu smatra se početkom 70-ih da počinje ova moderna era zamjećivanja takvih formacija. Međutim, kada se skup istraživača stvorio neku kritičnu masu, to je počelo u 80-ima. 1983. godine najpoznatiji istraživač definitivno Colin Andrews, vozeći se u svom automobilu u autocesti u Hampshireu, je slučajno vidio iz automobila nekakve čudne formacije na polju. Toliko ga je to fasciniralo da je izišao vani i pomnije počeo to gledati. Nakon toga se raspitivao sa farmerima, oni su mu rekli da to se stalno događa, a to je već kod nas toliko uobičajeno, međutim njemu je to bilo toliko fascinantno da jednostavno nije mogao procesirati takvu informaciju da se u tome negdje više ne može pročitati, naći kao bilo neki fenomen sa više činjenica. Nakon toga dolazi kontakt sa Pat Delgadom, to je njegov kolega s kojim je on dosta kasnije aktivno radio. Udružio se također sa meteorologom Terenceom Meadom, koji razvija kasnije prvu teoriju što bi ti krugovi u žitu mogli biti. I tu se priključuje 86. Busty Taylor, čovjek koji je imao svoj privatni zrakoplov i koji je mogao te krugove snimati, znači, iz zrakoplova. Oni su formirali jednu mrežu u Wiltshireu gdje se ti krugovi u Engleskom najviše pojavljuju. Dakle, praktički u nekoliko, u pola sata, sat vremena bi znali kad bi se nešto novo dogodilo. Bili su povezani s radiokomunikacijama, radiovezama i u vrlo kratko vremenu su izlazili na teren. Oni su skupljali te prve hardcore podatke koji su kasnije se koristili u raznim znanstvenim istraživanjima i mjerenjima. Mjerili bi, znači, čisto standardno dužine tih krugova, promjere. Dakle, radili bi, našli bi središte kruga pa bi se usmjerili prema sjeveru i svakih 45 stupnjeva bi mjerili polumjer da vide da li se radi o krugu ili elipsi. I jednostavno su to snimali, katalogizirali, nadajući se da će kasnije to netko moći iskoristiti, šta se je dogodilo. Uh-huh. Gospodine Ferenčić, gdje danas nalazimo, evo recimo, poznato da su onima koji se bave tim je poznato da su krugovi u žitu neka vrsta sezonske pojave, poput odjeće svake godine, nove kolekcije, novi oblici. U kojim sve zemljama se u većem broju pojavljuju, zapravo precizni izraz bi bio možda likovi u žitu nego krugovi, ali eto, počelo s krugovima. Gdje ih danas najviše ima, gdje su se pojavili recimo proteklih par mjeseci? Pa najviše ih ima, kako je kolega rekao, u Engleskoj, u pokrajini Wiltshire, to je zapadno, jugozapadno od Londona, neke dva sata od Londona, to je, rekao bi, centar, svjetski centar, tu ih nastaje više nego sve svugde u svijetu, zajedno. Koliko je to više? Pa ima, recimo, oko 70-80, i bilo ih je čak više od 100 u ovaj sezona, traju od aprila do kraja augusta. I ima ih i u drugim zemaljama, Amerike, recimo Kanadi, Europi, Njemačka, Belgija, Nizozemska, Francija, Hrvatska, mislim da je bilo, i Slovenija, Rusija, mislim, manje više su
sve zemlje, ali nisu baš sve, recimo ja ne znam za Kinu, mislim da tamo još nisu otkrili ni jedan. Australija, recimo, tamo ih je bilo mnogo, recimo u 50-im godinama. A kako rekao, najviše ih ima sada u pokrajini Wiltshire od kraja 70-ih godina, 77. počeli su onako baš svake godine redovito i ima ih sve više i sve su više te oblike sofisticirane, tako da. Po vašim iskustvima kada ste boravili tamo, kako ljudi reagiraju na njih? Da li su već mrtvi hladni, okupljaju se, da li još uvijek mjere, jer jednom kad su sve izmjerili što se moglo izmjeriti, kasnije su nastali u nekom. Da, dobro pitanje, da. Ja sam bio više puta kad sam je dole, bio sam doslovno zapanjen, ovi domaćini uopšte ne prate više to već daleko. Mislim, bilo je ovo prije 2-3 godine, bili smo dole, tražili smo jedan krug koji smo vidjeli, evo, imali smo mapu iz interneta, tražili smo baš ono gdje je to, i došli smo jedne kuće, bio tu jedan farm, jedne, ne znam, pitali smo, pa to bi moglo da bude tu, gdje, da li možete reći gdje je to? Ne znam šta je to, nije to, uopšte nije to. I onda smo išli i bilo je tamo manje od 50 metara, bio to veliki krug, ali to je bilo, mislim, bio je stari, nije bio novi, ali on to uopšte nije znao. Tako. Što to znači stari, novi? Pa da, može ovaj krug kad nastaje, recimo, narednog dana. Nastaje, znači jutra. Preko noći? Da, jer većina ih nastaje preko noći, a mjerilo se to od 5 do 6 sati ujutro. I ovaj narodni dan, ovaj prvi dan, to je krug novi. Najnoviji su oni koji uopšte nisu ljudi, recimo, tamo bili, nisu stupili u krug. I tada se može vidjeti da li je to krug autentičan, ne, ili su ga radili ljudi. Ne, znači, dok je friški. Što kažu, da li se poljoprivrednici ljute što im neko... Molim? Da li se poljoprivrednici, farmeri ljute što im neko zgazi takve količine? Da, ima svakojakih primjera. Neki su vrlo širokogrudni i dozvole da ljudi uđe. Zapravo nisam mislio na ljude. Mislio sam kako reagiraju na to da neko nacrta divovski lik dužine 100 metara puta 200, koji zapravo ne znam koliko hektara žita tu. Pa tu su različite reakcije, kako smo različiti ljudi. Ima svakojakih, neki su veoma bune, veoma su šta ja znam, pobjesne. Ja sam vidio svašta. A neki su zapravo mirni, jer nije problem toliko krug. Naročito tako je autentičan, jer ove biljke rastu dalje. Problem su turisti koji dolaze i zgaze sve, to može biti problem, tu može biti šteta velika, ali mislim da više od 200-300 funti tu nema te štete. Ako je kruk, recimo, u premjeru 300 metara, tu neko iskalkulirano oko 300 funti, ne, tako nije baš mnogo. Ne. Na koji način turisti doživljavaju krugove? To je isključivo njima turistička atrakcija, onih slikaju. Zapravo se to svelo na neku vrst vilšarskog turizma ili... Pa ja sam, to je stvari, jeste neke vrste turizam, jer ljudi dolaze u tu pokrajinu Wiltshire i Winchester, recimo, Hampshire, iz cijelog svijeta. Ima tu mnogo tako nedeljskih turista koji samo žele da vide, da napravi jednu fotografiju ili dve, a ima ih onih ozbiljnih koji zaista žele da urade neku ozbiljnu potragu i da vide šta. Nešto izmjere opet. Da, ima tu razno raznih, da, da, tako da ima tu svakojakih. Da li ti turisti doživljavaju nekakva posebna duhovna iskustva unutar tih krugova? Da li se drugačije osjećaju ili je to jednostavno prostor kao i svaki drugi iz njihovih perspektiva? Pa ne, mislim, ljudi doživljaju svašta, a ta doživljavanja, mislim, može se isto porediti u neke kategorije od onih koje su čiste fantazije, koje oni doživljavaju u sebi, koje nisu ništa drugo nego plot njihove domišlje, njihove fantazije, a ima stvar, naravno, i takvih koji zaista dožive neku duhovnu energiju ili duhovnu viziju i ima tu primjera koji, recimo, ljudi koji su bili bolesni i pozdravili su se kad su, recimo, to je zaista jedni medicinski fakat, nije to nešto samo, razumeš, tako da ima tu zaista ima tu znači i žita i kukolja. Ima i krugova u žitu, ima krugova u kukolju. Da. Dobro, eto, kad nešto ne razumijem, onda je prvi korak prema razumijevanju, u nedostatku ičeg korisnijeg ili pametnijeg, naravno, mjerenje. To moramo onda izmjeriti u metrima, celzijusima, vatima, pomoću svih drugih mjernih jedinica. Krugovi u žitu, naravno, nisu prošli ništa bolje od toga. Tajna se nije rasvijetlila, ali bilo je zanimljivo. Zrinka Bertović.
Krugovi u žitu uzburkali su duhove toliko da su mnogi odlučili profesionalno se posvetiti njihovu proučavanju. Tako su godinama obilazili mjesta na kojima su se krugovi pojavili, proučavali ih, fotografirali, intervjuirali okolne stanovnike te dokumentirali podatke uspoređujući ih zatim s prijašnjima. Naša baza podataka o istraživanjima fenomena krugova sadržava tisuće izvještaja o likovima u žitu. Tijekom proteklih 10 godina ja sam ih posjetio, izmjerio i popisao više od 1000. Svaka autentična formacija i dalje me uzbuđuje. Terenski rad uključuje analizu zemlje i biljaka, mnogobrojne fotografije sa zemlje i zraka i pod infracrvenim svjetlom, precizna mjerenja, očitavanja radijacije i magnetskog polja i računalnu obradu. Samo se uz pomoć pomnog terenskog rada mogla dokazati autentičnost tih likova u žitu. Tijekom proučavanja toga neobičnog fenomena i sami su bili svjedoci nekih neobjašnjivih događaja. Znam da to nisu varke, zato što smo jedne večeri hodali kroz žito do 10 sati na večer. Hodali smo područjem na kojem se sljedećeg jutra u 6 sati i 30 minuta pojavio jedan krug. Bio je točno na mjestu kroz koje smo prošli večer prije. Noć je bila olujna i zbog toga je zemlja bila veoma ljepljiva. Kad smo ujutro prolazili tim mjestom, na čizme nam se zalijepilo blato. Kad smo došli do kruga, dio žita je nestao. Zemlja u središnjem dijelu Engleske u kojem se zbio taj događaj sastoji se od sloja krede i površinske vapnenaste zemlje. Kad je mokra, na njoj ostaju otisci stopala, a kad se osuši, ostavlja grudice osušene zemlje koje se drobe u prah već pri najlaganijem dodiru. Tako se u oba slučaja može nesumnjivo otkriti nazočnost ljudi kojih u ovom slučaju nije bilo. No zato se otkrilo da je tko god ili što god bilo prisutno definitivno utjecalo na biljke koje su doživjele promjenu u svojem sastavu kristala. Imamo laboratorij u Stroudu u Gloucestershireu. Ocjenjujemo uzorke pacijenata za različite svrhe. Na temelju uzoraka energije viđenih u tim uzorcima može se reći kakvo je stanje različitih organa u tijelu. Zainteresirali smo se za likove u žitu. Budući da se taj proces može provesti i na biljkama, jer sve što živi ima vlastite strukture i uzorke energije, odlučili smo otići do likova u žitu, uzeti nekoliko uzoraka i na njima provesti istraživanje. Učinili smo to. Nismo očekivali da ćemo nešto vidjeti. Učinili smo to iz puke znatiželje. Vratili smo se i analizirali uzorke. Začudili smo se jer smo otkrili da je sve što je došlo iz piktograma, iz kruga, imalo drukčiju energiju od one iz kontroliranih uzoraka. Što se može potvrditi proučavanjem snimke uzorka energije netaknuta žita uzetog iz kontroliranog uzorka koji se uzima u okrugu i do nekoliko kilometara izvan lika u žitu. Svi naši kontrolirani uzorci pokazuju isti uzorak. No kada uzmemo uzorak žita iz kruga, možete vidjeti da postoji velika razlika u uzorku energije žita, kao da je na to žito utjecala visoka razina energije, a to se ne može lažirati. Treći uzorak, koji je uzet iz istog lika u žitu 6 tjedana poslije njegova nastanka, pokazuje da se izvorni uzorak energije žita ponovno počinje pojavljivati, a energija koja je stvorila lik postupno se povlači. Istraživanja su također pokazala da su sjemenke koje se nisu stigle do kraja oblikovati kod mladog žita pojavom krugova redovito bivale uništene, dok su one dozrele nastankom krugova i potaknute energijom rasle čak i bolje od kontroliranih uzoraka. Stabljike pak biljaka unutar kruga bile su više od onih izvan njega, ali su rasle što su bile bliže središtu kruga. Fascinantni su i čvorovi savijanja jer su pod kutem od 90 stupnjeva, dok se zna da na vlažnoj zemlji biljke omekšavaju i omogućuju im takva savijanja plazma i pulsevi mikrovalova, istih poput onih u mikrovalnoj pečnici. A da je ta energija u nekim slučajevima bila itekako jaka, potvrđuju i rupe na čvorovima starih biljaka koje se zbog svoje čvrstoće i teže savijaju. No istraživanja Lucy Pringle su dokazala da energija unutar lika utječe i na ljude. Odlazak u autentične likove u žitu utječe i na cijeli ljudski endokrinološki sustav, točnije na tireoidne hormone i melatonin. Ja sam također proteklih 11 godina mjerila aktivnost mozga i također sam uočila goleme razlike kada ljudi odlaze u autentične likove u žitu. Osjeća se golema promjena u desnoj strani mozga, čak i kod muškaraca. Za muškarce je to prilično neugodno jer dolazi do golemog izljeva osjećaja.
Mnogi ljudi odlaze u krugove jer u njima doživljavaju duboka duhovna iskustva. Neki čak tvrde da su im se nakon odlaska u krugove živote izmijenili 180 stupnjeva. Ondje njihova podsvijest kao da se otrgne. Te energije koje kolaju krugom utječu na svijest na osobit način. We know we're dealing with a very, very complex set of energies. Znamo da se tu radi o nizu veoma složenih energija. Znamo da sila kada udari u zemlju donese 100.000 čestica u nanosekundi po metru. Druga stvar koju znamo, a koja je veoma fascinantna, je to da se autentični likovi u žitu pojavljuju u vremenskim razmacima od 4 do 7 sekundi. To je veoma brzo. Također znamo da se pojavljuju uglavnom noću. Jedno od mogućih objašnjenja jest to što je ionosfera na svojoj najnižoj razini između 2 i 4 sata ujutro, stoga je elektromagnetsko polje tada najjače. To je kompleksan energetski sustav. Imate električnu komponentu, očito postoji jako elektromagnetsko polje, a možda postoji energije koje još nismo ni otkrili. Poanta je da ne postoji samo jedna sila koja to čini sama, a opet svaka energija funkcionira samostalno i kaotično. To se zove termodinamički nestabilna situacija. Znači da ne možete predvidjeti u kojem će se smjeru stvari kretati. Premda lokalna meteorološka slika i geografski položaj kao i vrsta te staro žita mogu biti faktori nastanka fascinantnih krugova i likova, istraživači će morati još dugo hodati sa zasukanim rukavima. Jer izgleda da precizno i vjerodostojno objašnjenje ovih fenomena neće tako brzo izletjeti ni iz jednog laboratorija. Vi ste naš stručnjak za kronologiju, pa opet je potrebno malo kronologije unijeti u svoju gužvu sa srušenim stabljikama i elektromagnetskim poljima. Kada su počela prva ozbiljna istraživanja i što se u njima događalo? Nešto se valjda moralo događati u tih 20 godina. Jasno. Pa zahvaljujući ovim istraživačima koji su skupljali te podatke, moglo je doći do nekakve i detaljnije analize. Počelo je sve 1990. godine kada je znanstvenik sa sveučilišta Michigan, C.V. Levengood, kontaktirao Pa Delgada, jedan od ove izvorne četvorice istraživača krugova u žitu, i zamolio ga da mu šalje uzorke iz Engleske, znači u SAD, kako bi on to pomnije mogao proučavati u laboratoriju. I Levenguda je to prilično fasciniralo, pa je čak od svog uobičajenog radnog vremena na sveučilištu doma formirao jedan laboratorij i počeo se tome detaljnije posvećivati. 92. njega kontaktira njujorški biznismen James Burke, koji ima posebne interese u geomagnetizmu, i Nancy Talbot, koju smo upravo vidjeli u prilogu, koja također za sveučilište Harvard je radila neke radove, i oni su se zajedno u družištvu stvorili taj BLT istraživački tim, šta su stvari kratice od njihovih imena: Burke, Levengood i Talbot, BLT. I upravo što smo rekli, nekoliko je manifestacija tragova koji se nalaze u krugovima u žitu. Oni su u stvari išli po toj manifestaciji, pokušali su pretpostaviti koje energije utječu. Jel? Dakle, prvo ono što uvijek spominjamo, imamo taj geometrijski element. Dakle, krugovi su izuzetno složeni, imaju nekakve svoje korelacije, dakle, recimo, čak su neki matematički pokušali to usporediti, pa se vidi recimo da krugovi koji imaju satelite oko sebe, manje krugove, njihovi promjeri su recimo dvostruko manji od središnjeg glavnog kruga. Pa se čak vidi neka matematička usporednost u svemu tome. Nakon toga, samo savijanje biljaka. U početku nitko nije smatrao da to rade ljudi, međutim kasnije ćemo se na to još dovezati. Nakon što su sve više počeli izlaziti teorije da se i ti krugovi podvaljuju, što zasigurno ima također takvih slučajeva, glavna je bila stavka u tome da su te biljke povijene, ne slonjene. Dobro, nego... sada ćemo inače cijeli niz slika nas čeka, koje možete prokomentirati. Za početak, ovaj pokazuje da su krugovi u žitu možda nešto vrlo staro. Da, ovo je jedan drvorez u Engleskoj, za koji se na neki način pokušalo povezati da su krugovi u žitu jedan fenomen koji inače ovo datira iz 1678. Znači, u prošlosti su smatrali da to rade vještice, đavo i slična družba. Vrag koji kosi, kaže anegdota, da je to napravio. I onda su neki istraživači na taj način vidjeli da fenomen možda datira i ranije. Ovo su čestice magnetita, to jest čestice željeza, koje se stalno se pronalaze u krugovima, unutar krugova.
promjera su 30 do 40 mikrona, a obično takve čestice nalazimo u erozivnim dijelovima meteora koji sagorijevaju u atmosferi. Njihova standardna normalna kontaminacija tla je 0,4 mg na gram tla, a u samim krugovima se nalaze čak sa vrijednostima od 20 do 250 mg, što je izuzetno visoko i ukazuje na razlike u sastavu tla koji se pronalazi unutar krugova u žitu i kontrolnog područja izvan krugova u žitu, što je jasna razlika. I na taj način, pošto kažem, te čestice, ti magnetiti koji obično jesu dijelovi meteora, smatra se da bi možda krugovi mogli nastati sa nekakvim bljeskom plazme koji dolaze iz ionosfere, iz višeg slojeva atmosfere, pa je na taj način tu i propala teorija da su možda na nižem sloju izvorište nastajanja krugova. Ovo je takozvani Bear-Lambertov princip. Naime, izduženost stabljika u krugovima linearno opada kako se krećemo od centra kruga prema periferiji kruga. I to se pokušalo uklopiti upravo u taj Bear-Lambertov princip koji kaže da materija apsorbira elektromagnetsko zračenje ovisno o središtu koje je također linearno opada. To je čak nizozemski znanstvenik Hasselhoff objavio jedan rad na tu temu koji baš ukazuje. Ovo je znači uzimanje raznih uzoraka iz krugova u žitu, dosta se pedantno radi, dakle ne samo unutar kruga koje... I vidi se zapravo kako sa udaljenosti od kruga pokazatelji brojke opadaju, odnosno rastu. Točno. To je to famozno savijanje koje se dosta često i može u literaturi naći. Znači ti čvorići koji se na stabljikama savijaju. To su recimo te izduženosti čvorića, također njihove različite veličine u odnosu samih stabljika u krugu žitu i izvan kontrolnih stabljika izvan krugova u žitu. Znači Levengood je konstantno radio, to je to famozno savijanje, dakle konstantno je radio mjerenja stabljika u krugu i sa tom kontrolnom grupu navodno normalnih stabljika su radili takve komparacije koje su dovele do toga da se vidi da zaista utječe nekakva skupa energija na formiranje kruga u žitu. Dobro, evo, gospodin Ferenčić, sad smo čuli što nam je znanost mogla ponuditi, izmjeriti i slično. Vi nam zapravo dolazite iz jednog drugog kruga, možemo ga nazvati ezoteričnim pristupom, s obzirom da ovdje očito imamo posla s pojavom koju za sad niko još nije objasnio, jednostavno je možemo nazvati neobjašnjenom, pa ispričajte nam što je vas potaknulo na istraživanje krugova u žitu i zapravo gdje u svemu tome su odgovori koje možda se mogu potražiti sa nekakve drugačije ezoterične strane koja nije vezana uz epruvete, kuglice da, od, i tako. Da, u stvari je to da nekog znanstvenog odgovora u stvari još uvijek nema. Jako ima puno tih znanstvenih pokušaja. I tu dolazimo u jedne granice gdje možemo reći da to ne možemo shvatiti, a tu nastupaju neke druge dimenzije koje možemo postaviti pod jedno veliko pitanje, ali i tu zahtjeva neki kažem, unutrašnji odziv. Ne? Nije moguće ništa nekako dokazati tu da bi rekli to je to. Ima jedan prazan prostor gdje mora čovjek sam da ide u neko unutrašnje istraživanje, a to je bilo za mene to što je najfascinantnije kod tih krugova. Ja sam za te krugove čuo i vidio ih u raznim magazinima, naročito u onom magazinu našem Share International, to je međunarodna revija iz Londona, već negdje 93. četvrte. I bili su mi nekako interesanti, zanimljivi, ne, ali nisam još tada nikako imao neki kažem, blizak kontakt sa njima. I to je išlo onda do godine 2000 kad se prvi put pojavio u Sloveniji ovaj lik krug u žitu, bilo to 20. junija u kod Murske Sobote na jugoistok Slovenije, i mi smo onda išli tamo i što je mene najviše fascinirao bila ta energija koju sam ja tamo doživio i osjetio, i to bi nekako na neki način promijenilo moje gledište, moje stajalište prema tim krugovima. Jer ogromna većina ljudi još uvijek ih gleda kao neku znanstveno fantastičnu verziju bilo čega, ne? Ali što je mene fasciniralo, ako sam rekao, to je ono što je neki duhovni kontakt, ne? Ja sam to doživio neko duboko duhovno iskustvo koje sam prije doživljavao samo u manastirima, u dubokim meditacijama. I bio sam zapanjen, bio sam stvarno dirnut i vratio sam se dva puta i tamo meditirao više od pola sata, iako to nije baš ono što se preporučava. I
to je bilo neko takvo iskustvo da ja mogu sad slobodno pričati sa nekim 100% vremenom da to, da su to, da nisu to krugovi, mislim da su to krugovi koje rade da, neka bića koje su izuzetno daleko prije nas, ne, i duhovno i tehnološki i tako dalje, i ima tu neko potpuno novo područje, ezoterično možemo ga nazvati, i ima tu mnogo odgovora. Evo, vratit ćemo se inače na to ezoterično područje, da, i na te odgovore, jer priča tek započela, ali čeka nas još i pokoj prilog. Konkretno, recimo, krugovi u žitu i NLO smatraju ih starim frendovima, mada nitko baš nije dokazao nikakvu nedvosmislenu vezu između ta dva fenomena, povezuju ih neke sličnosti i o jednom i drugome postoji gomila materijala, fotografija, znanstvenih proučavanja, niti jedan, niti drugi, zbog toga nisu baš puno jasni. Što god jedni ili drugi bili, ključna reč koja ih povezuje jest to što ih sve nekako povezuju s nekakvom vrstom inteligencije. Sad, kakva je to inteligencija? Za to još nismo dosta inteligentni, ali bit ćemo jednog dana. Do tada, Zrinka Bertović. Svi proučavatelji krugova u žitu suglasni su u tvrdnji da je na njihov nastanak utjecala neka vrsta energije. Kako je riječ o energiji koja nije do kraja razjašnjena, brzo se nametnula ideja o uplitanju nekog ili nečeg izvan našeg dometa, o izvanzemaljskoj ruci pravde koja nas uz pomoć crteža upućuje na sjecišta magnetskih polja. Prema mišljenju škotskog ezoterika Benjamina Krima, polja se stvaraju svaki put na istom mjestu kako bi energija bila usmjerena na jednu lokaciju. Tih likova u žitu, da nastaju ondje kamo se usmjerava energija, bilo bi po cijelom svijetu, uključujući more, planine, stijene, mjesta gdje nema ničega. No oni su izrađeni kako bi ih se vidjelo, kao uzorak krugova u žitu, zato što je ono sezonska biljka koja se kosi. To je način koji ne narušava našu slobodnu volju, kojim se ljudima na zemlji govori da su oni ovdje, da su svemirska braća, kako ih ja nazivam, ljudi iz drugih planeta poput Marsa, Venere i tako dalje, ovdje, i da su dio sustava i da funkcioniraju sustavno, a ne samo kao odvojeni planeti. Oni pomažu ovom planetu da razvije tehnologiju budućnosti. No najvećim dobročinstvom Krim smatra njihovu pomoć pri spašavanju, povratku i održavanju ekološke ravnoteže našega planeta. Rade na pročišćavanju naše atmosfere uz pomoć sredstava za imploziju, koja poništavaju nuklearno zračenje koje mi šaljemo u atmosferu iz svojih nuklearnih reaktora i nuklearnih eksperimenata diljem svijeta. Osim što su ekološki osviješteni, mnogi bi ih vjerojatno proglasili talentiranim umjetnicima koji u izradi svojih radova ne zaziru od korištenja moderne tehnologije. Oni iz svemirskih letjelica zamislili su dizajn u svojoj glavi, jednostavan ili složen, da bi kombinacijom tehnologije i misli taj dizajn bio urezan u žitno polje, da bismo ga mogli vidjeti. Mnogi misle da su oni dijagrami. Nisu. Oni nam ne daju zamisli, oni ne sadržavaju zamisli. Oni su samo dizajni, izvedeni prema određenoj formuli, a formula je univerzalna. Zato se ponavljaju u istom dizajnu. A pojavljuju se uvijek na mjestima gdje ima energetskih voda, pa i u oceanima, samo što ih ondje ne vidimo. Tako stvaraju magnetsku kružnicu koja će im poslužiti kao izvor energije. Ondje je uskladištena energija. Ako zamislimo da naši susjedi iz drugih planeta zaista crpe energiju iz krugova, pretpostavit ćemo da povremeno i svrate vidjeti što se u njima događa. Tako se mnogobrojna svjedočanstva ljudi koji su iznad ili u neposrednoj blizini krugova vidjeli neobične svjetlosne kugle, najčešće postavljaju upravo kao dokaz posjeta NLO-a. Ne vjerujem da su ti snopovi svjetlosti zapravo svemirske letjelice ili bilo što slično. Mislim da su to živi organizmi. No postoje priče koje povezuju stare svemirske brodove s krugovima u žitu. No radi li NLO-i te krugove u žitu, ne znam. Ljudi kažu da postoji veza između NLO-a i krugova u žitu, no to su samo spekulacije. Pa ipak su iznimno zanimljive. These balls of light have been filmed in crop circles, videoed in crop circles. Ti su snopovi svjetlosti snimljeni unutar krugova nekoliko puta. Dakle, postoji mogućnost. To je nešto što će se u budućnosti otkriti, no vjerujem da postoji svojevrsna interakcija između tih snopova svjetlosti, ljudi, posjetitelja krugova i samih krugova. Koja je to veza, trenutačno ne znamo, no vrijeme će pokazati, nadamo se. A što su točno vidjeli neki od očevidaca, nesvjesni svoje povezanosti s kuglama?
I only saw one really ball of light almost at night time. Vidio sam samo jednu svjetlosnu kuglu tijekom noći. Polako je oko 2 minute putovala s jedne strane polja na drugo. Izgledala je kao da plamti, rasla je i smanjivala se sve dok nije nestala iza brežuljka. Čekao sam da se opet pojavi, ali je nestala i nije se vratila. Svjetlosna kugla se pojavila niotkud, ispred mene. Bila je narančasto zlatna, prozirna. Nije baš blještala i nije se micala. Pojavila se i lebdjela iznad zemlje, oko minute, dosta dugo. Stigao sam ustati i hodati okolo. Najčudnije je što su, kad se pojavila kugla, sve moje negativne emocije i strahovi nestali. Bio sam pribran, kao u svakodnevnoj situaciji, osim što je ta golema kugla minutu bila ispred mene. Zatim je nestala, a ja sam odmah zaspao. This being a genuine formation, all of the stems were very neatly curved. Ovo je bila specifična situacija, jer su sve stabljike jednako prerezane. Sve je bilo besprijekorno čisto, nije bilo kiše, blata, sve je bilo savršeno. Takvo što smatramo autentičnim. Iduću sam noć prespavao u toj formaciji, u tom liku, dok je moja žena Frances sjedila na brdu iza mene. Oko ponoći atmosfera u formaciji se promijenila. Ne znam zašto. Ne znam kako bih uopće opisao cjelokupan doživljaj. Iznenada se ispred mene pojavio snop svjetlosti. Bio je udaljen samo 10 metara, a izgledao je kao nogometna lopta. Propuštao je svjetlost, ali nije bio proziran i lebdio je. 500 metara dalje i njegova je supruga nešto vidjela. Ono što je ona vidjela, bio je osvjetljeni predmet narančaste boje koji je ušao na polje. Došao iznad formacije i spustio se. Vrijeme koje je rekla odgovaralo je onomu koje sam ja zabilježio. Cijeli je doživljaj u formaciji trajao samo minutu. Svjetlost je lebdjela, zatim nestala, a ja sam odmah zaspao. Probudio sam se idućeg jutra, kad je Frances ulazila u krug i opisivala mi je da je vidjela neobično svjetlo kako se miče iznad polja. Rekao sam joj što sam ja vidio. Naše priče o onome što smo vidjeli su se podudarale. No to im nije jedino takvo iskustvo, samo što su u ostalim slučajevima bili prisutni i vojni helikopteri, po čemu se zaključuje da i vojska prati ta čudna, neuhvatljiva svjetla. Često smo vidjeli neobične pojave u krugovima u žitu ili izvan njih koje ne možemo objasniti. Naprimjer, snopove svjetlosti koji se pojavljuju i nestaju vidljivo inteligentnim pokretima, za razliku od nepravilnih i nasumičnih pokreta uzrokovanih vjetrom. Vidjeli smo predmete koji su lovili vojni helikopteri, kako bi nestali i zatim se ponovno pojavili. Svjetla su se uvijek vraćala. Definitivno postoji čvrsta veza između NLO-a i krugova u žitu. Eto, kako stvar postaje sve čudnija, ostanemo mi malo još i kod čudnih objašnjenja koja izmiču metru. Vidjeli smo da vrlo često oni koji se njima bave i koji imaju nekakve iskustva spominju i duhovne iskustva, spominju inteligencije u svjetlosti i tako dalje. U našem prethodnom razgovoru, od prije nekoliko tjedana dok smo stvarali za misiju, spominju se da i vaš interes ima veze sa tim, spominju se tu i neki ljudi koji su neke vrste duhovnih učitelja danas. Možete malo razbistriti tu situaciju? Tu ima jedna opasnost da se ne pravi prevelika zbrka, jer već kad govorimo o NLO-ima, onda je to područje koje nije baš primjeno. Makar NLO bi u definiciji značio neidentificirani leteći objekt, da. Pa po nekoj definiciji leteća kugla koju ne možemo identificirati, bi što to bila, ali eto, nije leteća, ne u onom smislu, kako zamišljamo. Da, ja kako sam rekao, izlazim iz ove ezoteričnog stajališta, a sa toga moramo, kao što sam pomijen, pričao, rekao prije, razumjeti ta pojav sa duhovnog iskustva. Za me to jedno što važi, što je vredno. A isto stvar kaže i Krem, Benjamin Krem, školski ezoterik. Treba razumjeti taj nivo energija, jer su to eterska bića i plovila i sve to. I taj pogled, kad imaš nekog iskustva sa tom, onda to na sve to gledaš drugčije. A ima tu jedna priča koja nekako nadgrađuje u priču o krugovima. I to je samo jedan pojav danas u svijetu, krugovi u žitu. Ima ih drugih koji su nekako neobjašnjeni, recimo svjetlosni krugovi, svjetlosne križevi, recimo bezbroj čuda koje se dešavaju ljudima u cijelom svijetu, ona srećena, ljudi koji nekako vide ili dožive neke posebne ljude koji recimo vide, kao što se sad gledamo,
i ti ljudi im nešto reče, nešto im naprave i ti ljudi onda nestanu i tako dalje. Mi to nekako sve pratimo, sva ta čuda, sva ta znamenja, kako kažemo, sve te znakove i ima tu ta priča da sve to nekako upućuje na dejstvo, na fakat da se tu nešto dešava i da se nešto, kao neka energija, kao neka svijest dolazi na ovaj svijet, koja stvari jest već ovdje, ne, i dolazi u svijet i hoće nešto da nam kaže, da mi nešto osvijestimo sve to. Ne. I tu je ta stara priča o dolasku učitelja, mudraca, mudrih učitelja, rasvjetljenih, koje recimo na istoku poznaju kao pod imenom avatari, i koje ezoterika naziva majstori mudrosti. To je jedan pojav koji na zapadu nije baš primljen, imamo tu samo jednog koji svi znamo i imaju tu jedan tabu oko toga, a u Indiji recimo avatari su nešto svakodnevno, tu ima ih uvijek, uvijek su bili, uvijek će biti. Ne? Koji je taj koji svi znamo na zapadu? Pa mi, zapadna ovaj, civilizacija, zapadna misao nekako samo uspjela je nekako da prihvati samo Isusa Krista, ne? Poslije kad su ga ubili, su ga stavili jedan pjedestal i samo je to nekako znano, poznano i primljeno. Ne? I oko toga ima dosta priči. A ezoterika, onako kako su je razložili Helena Blavatska krajem 19. stoljeća, onda Alice Bailey u 30. i 40. godina 20. stoljeća, a sada Benjamin Krem koji je još živ, govori o tome da ti majstori zaista dolaze, da ima tu jedna grupa rasvjetljenih, kako se kaže, kako se neko, mudrih ljudi prosvjetljeni koji su tu da nam pomognu i dolaze sad u to vrijeme, počeli su dolaziti krajem 20. stoljeća i još dolaze, nekako nisu još u javnosti i tu su samo isključno zato da pomogne civilizaciji, čovječanstvu, evoluciji da idemo dalje, jer se nalazimo u jednoj veoma kočevoj situaciji kad imamo tu mogućnost još da uništimo sami sebe. Imamo sve ti neki indici idu u tu smjer da mi zaista iščrpavamo ovaj svijet i sami sebe i svi ti sukobi, svi ti ratovi nisu baš neki dobar znak, neki smjera gdje idemo. A taj opasnost tog jedarskog atomskog rata koja nikad nije bila prije, recimo, u istoriji, ne? Ako gledamo nazad, sve civilizacije su ili svi imperije su nekako imali jedan prast i zenit i onda su nekako polako izginuli, propali i tako dalje. Ako ovaj imperij sad propade, to je američki, onda će to biti zaista je velik problem i to je glavni razlog da ovi ljudi, majstori mudrosti sad dolaze. Nije to samo neka duhovna ili religiozna stvar, ne? To je zaista jedno područje, mislim jedna stvar koja obuhvaća sve i religiju i politiku, ekonomiju i sve ugle i čitav naš život kako sad živimo u ovom sad, u ovom vremenu sada. A reci, znači krugovi žito su neki oblik manifestacije. Krugovi žito su samo jedan znak. Da li bismo mi trebali njih čitati ili su oni ustano nekakav znak usputni? To je usputni znak koji nam kaže da tu ti da se nešto dešava, a najviše ih ima kralj po bili blizu Londona, jer... Zbog čega? To je nekako posebno mjesto? Da, to je, mogu reći da je posebno mjesto, jer u Londonu ima nekoliko već tih majstara mudrosti, a ima i tu jedno biće koje, kažemo, šef, kako se kaže, jedan čovjek, jedno biće, nije više čovjek, mislim, neko duhovno biće, koji jeste kao neki vođa, ne, tog šef te grupe, ne, i koji u sebi obličava, koji ima u sebi taj princip planetarne ljubavi, koja je ezoterika, koja i zapadna misao zna pod imenom Krist. Ne? Ovaj, Krist nije neka osoba, nego je to stanje svijesti. A njegovo ime kako ga u Londonu nazivaju? Da, ima tu više imena, ali znanje pod, recimo, budisti ga nazivaju Maitreya, to je kao njegovo lično ime, ne? I to je pač, to je biće koje u sebi ima sve te, rekao, potencijale ljubavi i mudrosti i, kao sam rekao, on je taj koji nekako drži sve to i ezoterika, koja nekako prati sve to, naziva, mislim, govori o, kako kažem, direktno o drugom dolasku Krista, to je to. Ne? Ima tu mnogo
tih tabua i koje sad, ne znam da li imamo vremena da ulazimo u sve to. To se također za puno zanimljivih točaka, tu je nastavna godina 2012, ako se na 10 krajeva uvijek spominje. Pa ja sam baš sa time, vaša toj godini razgovarao sa Kremom i on je rekao da nemamo više 7 godina vremena i da će to dolazak da se desi prije toga. Ne? Znači, ubrzalo se. Dobro, eto, gospodine Marinkoviću, kad smo već kod te riječi razvoj, evolucija, da se zapravo vratimo u ovom trenutku, to je zapravo jako malo bitne stvari kao što su krugovi u žitu, ali ipak nekakva kronologija razvoja samih krugova i oblika, da. Što o njoj možemo reći, kako se ona razvijala, ona bi mogla, očito je u vezi, nešto se tu razvija, ne znamo što, da. Ne znamo zbog čega, ali što se s njima događalo konkretno s njihovim oblicima? Da, te formacije zaista imaju neku evoluciju. Recimo, ti prvi krugovi zaista jesu bili jednostavni. Na tome je i dr. Terence Meadow razvio svoju teoriju da se možda radi o vrtložnim vjetrovima koji kada naiđu na zapreku, zbog toga utiskuju krugove u žito. Mada je dosta i tada ta teorija bila osporavana, ali je bila jedina ponuđena. Tad se još nije razmatralo tim podvalama. Međutim, kasnije krugovi počinu dobijati vanjske prstenove, pa krugove susjede, pa postaje multiplicirani, sve više i više bude oko tog glavnog matičnog kruga, znači dobija svoje krugove satelite. I nakon toga krugovi dobivaju svoju liniju s kojom su povezani. Pa onda s vremenom su prestali čak biti krugovi. Dobili smo razne rombove, likove. Možemo reći da onda prerastaju u likove. Od 90-ih definitivno se događa ta ekspanzija. I tu ta teorija Terence Meadowa uglavnom doživljava svoj pad. Zasigurno dvije najspektakularnije formacije su formacija kod Stonehenge-a iz 1996. godine, koja je bila formacija od čak 140 krugova. Međutim, jada se uvijek taj aspekt vremena. Ovaj baš upravo što sam spomenuo, pilot Buster Taylor je recimo preletao to područje kod Stonehenge-a taj dan kad se to dogodilo i nakon toga se opet vraćao i to se bilo u razmaku 25 minuta. I u razgovoru s ostalim očevicima očigledno je izgleda da je taj krug nastao negdje u tom vremenskom prozoru. Tad smo sigurno da nije tada nitko nadgledao to područje. Jel? Dakle, to je ono što je fascinantno. I zaista ovim svim analizama gdje se smatra da nekako mikrozračenje utječe u vrlo kratkom vremenu na formaciju tih kruga, nađene su recimo i mušice sa ispraženim jezičcima unutar kruga, dok vani takvih manifestacija nema. Znači, očito se nešto događa... Što bilo mi vruće, pa... Očigledno. I, naravno, galaksi formacija iz kolovoza 2001. kod Milky Hilla, koja ima preko 400 krugova, smatra se da je nastala isto preko noći, znači ljetna noć kad je vremenski prozor tu oko 4 sata. Dakle, spomenuo bih, bilo je nekoliko pokušaja gdje su ljudi neki rekli to mi radimo ne krugove, to je sve samo laž i prevara, pa onda što je bilo sa tim ljudima koji su nekako javno dali informaciju koja je zaživjela kao svi krugovi su lažni i onda ćemo doći na nekoliko pokušaja. Postojalo je nekoliko u principu teorija šta stvara te krugove. Ta teorija da ljudi podvaljuju u stvari se pojavila 1990. godine kada su famozna dva penzića, Doug i Dave, poznati u principu, izišli u javnost i objavili svoju priču u časopisu Today, da su oni u principu zadnjih 15 godina napravili sve te krugove na području Engleske. I tu javnost doživljava svoj preokret. Počinje se gledati ipak na taj fenomen kao da netko u principu to podvaljuje i taj stereotip ostaje čak i do danas. Jedna od teorija bilo je čak također da to formiraju gljive, što je isto jedan od stereotipa i to se može primijeniti možda na krugove u travi. Kada su rubovi zaista formirani zbog spora gljiva koje zbije. Ali svakako ne na tako složene formacije. Da, to definitivno u krugove na žitu nije primjenjivo, gdje imamo čitav niz tih ostalih fenomena. Dobro, bilo je inače i pokušaj da ljudi dokažu da zaista je to djelo prevaranata. Mislim da imamo nekoliko sličica, zapravo siguran sam, pa ih možete prokomentirati. Točno, koji ih je radio, točno. Kada i zašto. Sredinom 90. National Geographic je radeći svoj dokumentarac zajedno sa skepticima iz Wessexa. To je bila skupina znanstvenika koji su se bavili umjetnim formiranjem krugova. Njihov cilj je bio da naprave krug, nakon čega bi se to objavilo u javnosti i onda bi pratili radove istraživača, da recimo to je upravo taj krug za taj dokumentaciju National Geographicu. I međutim, nije im to uspjelo. Naime, tijekom noći dok su oni to radili, vidjeli su ih iz automobila kako to rade i vijest se vrlo brzo proširila. To je ta formacija. I onda su poslije došli Colin Andrews i Pat Delgado, mada su već znali da se radi o podvali.
onda su malo mjerili, ali su znali o čemu se radi, vrlo brzo su to proglasili, znači podvalom. Dakle, također, evo, recimo, za Discovery Science 2004. kada su studenti iz Massachusetts Institute of Technology iz MIT-a napravili jedan projekt pokušaja simuliranja svih ovih efekata koje nalazimo u krugovima. Međutim, imali su apsolutnu logistiku, jel? Dobili su svoj hangar na farmi, vrijeme, znači sve ono što ide uz takvo jedno dežurstvo. Htjeli su dakle te magnetite simulirati, htjeli su simulirati termičku ekspanziju stabljika, formirali su jedan top koji izbacio te željezne kuglice, također mobilnu mikrovalnu pećnicu, zagrijavali su te biljke, međutim njihov rezultat je bio takav da u vidu geometrije možda jesu se, ipak to nije tako spektakularna formacija, ali možda su se približili, ali u vidu ovih znači linearnih razmještaja distribucije veličine stabljika nisu u tome toliko uspjeli, ali rekli su u tom smislu da za prvi krug možda nam i nije tako loše. Ali bilo je to znači puno logistike, velike, velika, tim ljudi, strojevi, hangari i tako. Točno. Dobro, znači krugovi žitu svakako jesu vrlo inspirativna pojava, inspirirali su ufologe, inspirirali su mistike i ezoterike, inspirirali su umjetnike, inspirirali su matematičare, inspirirali su prevarante, na kraju tog dugog niza inspirirali su i nas. Na valu inspiracije, Matice Nogača. Polovicom 70. godina prošloga stoljeća po prvi su put objavljene fotografije i snimke čudnih likova u poljima žita. Njihovu ljepotu i skladnost moguće je u potpunosti doživjeti jedino ako se pogledaju iz zraka. Nakon što su prve snimke obišle svijet, otvorila su se mnoga pitanja o nastanku ovog fenomena. I think a lot of people become very involved in the question. Mnogi su se ljudi zapitali, radi li te likove u žitu ljudi, jesu li stvarni? Mislim da možete postati prilično paranoični glede toga. U Engleskoj se ljudi nalaze i raspravljaju o stvarima o kojima inače ne bi razgovarali. NLO-i, likovi u žitu i ostale slične teme. Takvi su razgovori ušli u svakodnevicu mnogih ljudi. Na neki način im to i smeta, jer primjećujem kako ova tema utječe na promjenu mišljenja i stavova ljudi prema svijetu općenito. Ljudi se sve više otvaraju novim stvarnostima i idejama, a to je zbog likova u žitu. Možete nešto naći u tim krugovima. Možemo reći da ih je napravio čovjek, ali moramo biti oprezni pri bilo kakvom kategoriziranju dok nismo 100% sigurni. Ja sam se odmaknuo od toga. Za mene je to postalo okupljanje istomišljenika koji se jedanput godišnje nalaze te izmjenjuju saznanja i ideje. Činjenica da ih je radio čovjek više nije tako važna, mada nekima i dalje jest. I dalje imamo paranormalnu vezu s tim krugovima. Ljudi vide snopove svjetlosti, imaju neobična iskustva u likovima u žitu, no ima i onih ljudi koji ulaze u te krugove i traže dokaze da ih je stvorio čovjek. No za većinu ljudi to su postala mjesta na kojima se nalaze i razmjenjuju informacije. To su im okupljališta. Kad ulazite u krug u žitu, kad imate osjećaj da ulazite u hram, crkvu ili neko drugo mjesto na kojem se ljudi okupljaju. Zanimljiva je promjena stava kod ljudi do koje je došlo u proteklih nekoliko godina. Sukob mišljenja oko autentičnosti ovog fenomena i danas je prisutan. There are of course some hoaxes. These hoaxes are a tiny minority of. Naravno da postoje prijevare. One čine sićušnu manjinu za razliku od autentičnih likova u žitu koji postoje diljem svijeta. Postotak prijevara u odnosu na autentične varira od zemlje do zemlje. U ovoj zemlji, koja već dugo ima mnogo likova u žitu, njihov postotak vjerojatno je veći nego na drugim mjestima. Ako imate više likova u žitu, imate i više prijevara. U drugim dijelovima svijeta ljudi možda nisu toliko osvješteni o likovima u žitu, stoga se ni ne trude da ih izrade. Izrada likova u žitu naporan je posao. Prijevare su obično veoma očite, nespretne i loše izrađene. Mene osobno začuđuje činjenica da netko, tko posjeti likove u žitu, može zamijeniti prijevaru s autentičnim likovima u žitu, jer su oni izrađeni savršeno. Ako slijedite niz likova u žitu, možete vidjeti da oni postaju sve složenijima kako godine prolaze. Kao prvo zbog raznolikosti, a onda kako bi se pokazala kompleksnost koja je varalicama nedostižna. Lažni likovi obično su veoma jednostavni i prilično loše izrađeni. Sve se više istraživača diljem svijeta bavi proučavanjem fenomena krugova u žitu, pokušavajući odgovoriti na temeljna pitanja tko, kako i zašto. Our primary motivation
derives from being on the ground. Naša osnovna motivacija potječe iz dugogodišnjeg rada na terenu. Istražujemo krugove u žitu od 1996. Vidjeli smo ih stotine i nesumnjivo je da su neki od njih čista prijevara. Prijevare su redovite, događaju se svake godine. No svake se godine pojave i krugovi s proporcijama koje ne možemo objasniti i reći da su ih načinili ljudi. Kad ljudi to čine, ostave za sobom očite tragove na zemlji. Pođemo li malo dalje, vidjet ćemo čovjeka s letvom u ruci kako opisuje kružnicu, no za sobom će ostaviti tragove. Neke formacije u proteklih nekoliko godina nisu imale nikakvih ljudskih tragova i nerijetko se pojavljuju nakon kišne noći. Situacija je postala malo jasnija kad su se pojavili ljudi koji su priznali kako su neki likovi njihovih ruku djela. So we are sometimes accused of using deception and perpetrating hoaxes. Znaju nas optuživati da se koristimo obmanom i neslanim šalama. Neki nas nazivaju prevarantima. Mi nismo prevaranti, mi smo umjetnici. Od 1994. veoma smo otvoreni o onome što radimo, što mislimo o krugovima i njihovu porijeklu. Imamo svoju web stranicu koja je iznimno posjećena, veoma je popularna. Spremni smo razgovarati s ljudima o onome što radimo, kako to radimo i zašto. Također, spremni smo izaći na teren i pokazati ljudima kako se to radi u praksi. Dakle, veoma smo otvoreni. Više nije tajna kako ili tko radi te krugove. Svake godine istupimo pred televizijske kamere i pokažemo gledateljima kako oni nastaju. Ako ljudi nastave vjerovati da te krugove ne radi čovjek, to je njihov izbor, ali ne zbog nedostatka informacija ili naše zatvorenosti. Možemo legitimno izaći u javnost za bilo koju od tih formacija. No kad to učinimo, rušimo privlačnost. A to ne možemo učiniti. Također, naša djela, za razliku od normalnih umjetničkih djela, nemaju umjetnikov potpis na dnu slike. Tu nije bitan umjetnikov ego, već slika koju stvaramo u polju. Pokušavamo utvrditi koliku moć ima sama slika bez potpisa ili prisutnosti umjetnika. Pokušavamo se što više izolirati iz tog procesa. Kad nas traže da istupimo i pokažemo što radimo, učinimo to. No inače radije ostajemo u anonimnosti i puštamo da te stvari same nađu svoje mjesto pod suncem. U cijelu su se priču uplele i najviše strukture pojedinih država. Uništavajući tragove u poljima, pokušavaju prikazati kako se neke stvari uopće nisu dogodile. A lot of hoaxers do obviously make money. Mnogi varalice očito zarađuju novac izrađujući formacije za televizijske kuće ili za reklame. Ali siguran sam, barem na temelju onoga što sam vidio, vlast se umješala. Vojska se uključila. Vidjeli smo helikoptere, a vojska je to poslije zanijekala. No, mi smo sami vidjeli vojne helikoptere kako kruže iznad formacija i snimaju ih. Nazvali smo vojsku da se raspitamo o tome, a oni su to kategorički zanijekali. Rekli su da ondje nije bio ni helikopter, a kamoli da se nešto događalo. To je po mom mišljenju malo glupo, jer mi smo vidjeli helikopter. Mogli su reći, to su samo vježbe, ne morate se zabrinjavati, ništa se ne događa. Mogli su to ignorirati. No to što su zanijekali da su ondje bili helikopteri, koje smo mi vidjeli vlastitim očima, malo je neobično. Tko god izradio ove likove u žitu, bio to zemljanin ili neki susjed iz svemira, mora mu se priznati da ima dobro oko i preciznu ruku. Eto, neki od ovih umjetnika su zapravo pravi profesionalci, koliko sam shvatio, ponekad su za svoj posao i plaćeni. Pa da, vidjeli smo tu ovaj veoma jednostavan krug sa ovaj slovom. Bilo to, ja sam bio tamo, bilo to za History Channel. Jednaka tajna bila tada, sad znam da su dobili negdje od 2 do 3 hiljade funti za to. Znači za Coca-Cola ili takve pa tvrtke dobivaju. Pa da, može i više, da, da, može. A plaćeni su i od vojske, to je nekako poznato. Neka javna tajna. Dobro, ako zanemarimo ove prilično jednostavne krugove, svako koga zanima na internetu može pronaći naprosto stotine likova koji zaista čovjeka mogu staviti bez daha svojom nekakvom unutrašnjom estetikom. Kada bismo za kraj sumirali, imamo tu nekoliko objašnjenja na stolu, kako je bilo vaše, čućemo onda od Giuliana, kakva su ostala? Pa, stvar je, dejstvo je to da... Mislim, meni inače nije jako stalo do zaključka, ali svake mislije moramo neki zaključak. Da, da. Tako kažem. To je, to, poznato je da ima ih nekoliko koje ljudi rade, to je, to svi znamo. Koliko, teško reći, oko 20% ili možda više, neke godine više, neke godine manje. Problem je u tome jer oni recimo idu na jedan krug koji je već postavljen i napravi jedan, dva, tri kruga i napravi jedne fotografije, reći to smo mi uradili, ali to je još veća zbrka kasnije.
Ja mislim da je ono iskustvo najvažnije, ono duhovno iskustvo, je ako čovjek nešto osjeti, a te energije zaista se mogu osjetiti, i tu ima jedna istina pored toga koja ne može nekako znanstveno da se ili stručno da se objasni, i mora tu da dolazi do nekog iskustva unutrašnjeg. Što se mene tiče, većina od tih krugova su autentični i stvaraju ih bića koje nisu ljudi, koje nisu iz ovog planete, jer mi nemamo tu tehnologiju, mi nemamo tu svijest, nemamo tu energiju. I to je za mene 100% istina. Ja sam to sam iskusio, sam sam vidio i doživio i mogu o tom slobodno da pričam. A ja vidim, mislim, naravno je da ljudi to ne može tek tako da prime, jer to baš, dok nemaš to iskustvo, dok zaista ne vidiš i ne uđeš u taj krug koji je autentičan i nemaš to iskustvo, ne možeš tako vjerovati, ne? Možeš vjerovati, ali nemaš zaista ono 100%. Što se mene tiče, da samo da zaključim, ima tu ta veza iz tih bića koje isto dolaze i majstora mudrosti, jer njihova poruka je ista, da mi moramo da surađujemo, ne da takmičimo među sobom, i da moramo misliti na to da kako da spasimo ovaj svijet, zemlju, i da spasimo sami sebe. I to je ista poruka, i da živimo zajedno i jedno kao braća, kao ljudi svi jednaki, da nema više tih razlika koje su danas i koje zaista nose tu opasnost rata. Ne? Tako da je, ima tu taj veza između majstora, između tih duhovnih bića, ne, bilo da su s ove planete ili sa druge. I svemirske inteligencije, eto, gospodin Ferenčić imao lakši zadatak, oni nam je dajeno objašnjenje koje se meni osobno sviđa, jer je univerzalno pozitivno. Gospodine Marinković, kako su još na stolu, mislim da ima cijela zbirka, da. Pa možemo protrčati kroz njih. S ovim fenomenom je što je on toliko eksplicitan da mnoge iritira. Sve je ponuđeno praktički ne na stolu, nego na žitu. I u principu onda imate ta tri stereotipa. Rade ih ljudi, gljive su, a kad i to ne prođe, kad imamo ove spektakularne formacije, onda je Photoshop. I to super funkcija. Ali Photoshop baš ne može helikopterske snimke objasniti. Tako je, ili kad je dokumentirano sa kamerama BBC-a i slično. Ali to onda za neke super funkcionira i mogu se dalje vratiti u sportske novine i kavu. Jel? Međutim, zaista, koliko smo mogli vidjeti, radi se o nekakvim atmosferskim modifikacijama. Možda je u pitanju neki novi atmosferski fenomen, nekakva nova, recimo neki korak koji ide dalje od kuglastih munja, nekakva slična stvar u tom smjeru. Imate naravno mnoštvo opet ufoloških teorija, svi žele pripisati taj fenomen sebi. Jedan od istraživača, Mike Glickman, on je definitivno ide na to da se radi o ekstraterestričnim civilizacijama koje na neki način možda pokušavaju komunicirati, pa iz točke A u točku B možda ne mogu doći na nekakav takav materijalni način, onda je to nekako njihovo utjelovljenje. Imate razne oblike, svako to modificira na razne stvari, prilagođava priču. Ja osobno smatram da ufoloških elemenata toliko tu možda i nema, i ne smatram taj fenomen prvenstveno ufološkim, nego nečim što je izuzetno zaista važno po svim ovim parametrima koje smo vidjeli, što definitivno treba dalje proučavati. A što će u konačnici to biti, vidjet ćemo kroz podatke i, znači, konstantno praćenje, zaista praćenje ove teme koja je izuzetno fascinantna. Što je sa onim Nizozemcem, kako se zvao, Hasselhoff? Da, nizozemski fizičar Hasselhoff, on smatra da formiraju zaista ovo mnoštvo ovih svjetlosnih kugle koje smo vidjeli, da formiraju te krugove. On je u stvari kroz onaj Baer-Lambertov princip to jest pokušao ubaciti u formulu izduženja tih stabljika koje linearno opadaju sa izvorom elektromagnetskog zračenja iznad kruga. Znači, kao kad se svjetlo sve rasprostire iz nekakvog izvora Točno može se točno definirati parametar znači te svjetlosti i njenog dosega. I on je čak objavio taj rad u jednom cijenjenom časopisu koji mislim da u hrvatskom prijevodu znači fiziologija biljaka. I oni su 6 mjeseci recenzirali njegov rad, da li bi uopće mogao biti objavljen. I znači tu se isto vidi da zaista postoje nekakve modifikacije. A te svjetlosne kugle očito nisu baš jako glupe kada uspiju složiti. Pa zamijećena interakcija čak sa vojnim helikopterima. Postoje nekoliko zaista zanimljivih snimki gdje se vidi čak da dva helikoptera britanske vojske jedan drugoga navode. Jan je primijetio da se ta jedna svjetlosna kugla nalazi iza njega, pa ga on radijskom komunikacijom navodi da pokuša doći ispred nje da bi dobio malo bolji uvid u cijelu pojavu. Zaista ono što je evidentno da kroz mnoštvo tih snimki te svjetlosne kugle jesu na neki način jedan dio tog fenomena. Da li je povezan sa nastajanjem ili sa nekakvim post efektom, ostaje da se vidi. Dobro, znači uglavnom
pokušali su ih dobiti na nišan, nije im uspjelo. To nam je drago, bilo je to sve za večera, za identifikaciju tajanstvenih umjetnika, još ćemo malo pričekati. Kad ne može drugačije, možemo onda i strpljivo. Zahvaljujući tome, možda ćemo se u emisiji još koji puta družiti sa ideogramima u žitu. Druženje s Janezom i Julianom završava sad. Laka vam noć.